Eksplozije su odjekivale i u drugim ukrajinskim gradovima. Prijavljene su granatiranja na zapadu zemlje, u Lavovu, Trnopilju i Žitomiru. U središnjem dijelu Ukrajine na meti je Dnjipro, dok je tijekom noći na jugoistoku zemlje uništena stambena zgrada u Zaporižiji. Prvo su se čule eksplozije, potom sirene za zračnu uzbunu. Prvi pogodak je bio daleko, ali smo odmah otišli u sklonište. Bilo nas je troje tamo. Zatim je uslijedila serija eksplozija. Nisam shvatila šta se dešava. Otišla sam do prostora gdje je bio prozor. Sjela sam i vidjela kako geleri padaju. Hvala Bogu, nisam pogođena. Imali smo osjećaj da je daleko, ali onda su nam rekli da je naša zgrada pogođena. Ulaz u zgradu je uništen. Kolegica Hoda Abdelhamid javlja se iz ukrajinskog grada Dnjipra. Naša ekipa se nalazi u skloništu u kojem su brojni stanovnici Dnjepra, koji su ovdje došli nakon sinoćnjeg napada. Dnjepar je redovno na meti ruskih raketa i zračnih napada. Prije sinoćnjih, ovdje je prošle sedmice izvršen zračni udar u kojem je ubijena cijela porodica. Ovaj grad je u blizini Zaporižije, koja je također u proteklih desetak dana pod intenzivnim napadima u kojima je poginulo 50 civila. Zaporižija, Harkiv, Dnjepro, svi veći gradovi na istoku i zapadu Ukrajine u kojima smo bili uvijek su nakon napada nastavljali živjeti koliko toliko normalno. Stanovnici su izlazili na ulice, išli u restorane i slično. Međutim, danas to nije slučaj. Građani jednostavno ne znaju šta donosi novi dan. Kako saznajemo, i druga skloništa su gotovo puna. Od jutros je u cijeloj zemlji proglašena uzbuna zbog napada. Nadležni apeluju na građane da ostanu na mjestima koja pružaju zaštitu i da ne izlaze na ulicu jer bi moglo doći do novih napada na civilne ciljeve i objekte kritične infrastrukture. Jutros je pogođena i elektrana u Harkivu u kojem je došlo do prekida u napajanju strujom. Isto se može desiti i ovdje, a civile su i dalje na meti i ginu svaki dan. Ukrajinski predsjednik poručuje da njihov protuzračni sustav djeluje. Kaže kako su Rusi ispalili više od 70 projektila, od kojih su Ukrajinci gotovo polovicu uništili. Volodimir Zelenski tvrdi da su u napadima korišteni iranski dronovi. Zatražio je i oštru reakciju zemalja Zapada. Oni žele paniku i haos, žele uništiti naš energetski sistem. Očajni su. Druga meta su im ljudi. Vrijeme i ciljevi su posebno birani da se napravi što veća šteta. Ali mi smo Ukrajinci, pomažemo jedni drugima, vjerujemo u sebe, obnavljamo sve što je uništeno. Sad može biti privremenih nestanaka struje, ali nikada neće biti prekidu u našem samopouzdanju, našem vjerovanju u pobjedu.